Nataša Govedić piše prozu, kritičku prozu, analitičku prozu, humanističko-znanstvenu i eseističku, a piše i poeziju. Profesorica je na Akademiji dramskih umjetnosti u Zagrebu. Dobar dan, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Osoba s pogledom. Današnja naša gošća je Nataša Govedić. Nataša, dobro nam došli. Radujem vam se. Nataša je spisateljica, književna i kazališna kritičarka, profesorica i čitateljska aktivistica. Želim se zahvaliti i HNK koji nam je omogućio snimanje u Zlatnom salonu i ovim putem pozdravljam sve organizatore koji su nam to omogućili. Nataša, u knjizi Veličanstveno ništa pišete o vječnosti, o boli, o političkoj situaciji. Eseji su isprepleteni s fragmentima poezije. Je li za vas granica između žanrova važna ili je namjerno brišete? Važna mi je. To je znanstvena knjiga koja je pokušala odgovoriti na pitanje što je to depresija iz umjetničke perspektive i iz humanističke perspektive. Znate da na to često odgovaraju psihologija, psihijatrija, medicina čak u širem smislu. I onda su ti odgovori jako ograničavajući. Ljudi dobiju dijagnoze i ostaju zarobljeni u njima. Humanističke znanosti, s druge strane, imaju pravo, izborile su se za to pravo, da usporede različite psihologijske pravce. Pa recimo da u toj knjizi uočimo da ne misli isto gestalt, transakcijska analiza, psihoanaliza, da Viktor Frankl ima svoje mišljenje o tome, egzistencijalna. Dakle, da ima jako puno pravaca unutar psihologije kojima se pristupa depresiji, a kamoli iz perspektive, recimo, antropologije. Nije ista depresija u Južnoj Africi, depresija u Deliju ili u New Yorku. Jako se rijetko danas uspoređuju paradigme mišljenja nekog problema. Moj cilj u užem znanstvenom smislu je bio pronaći kako sve te jezike dovesti do zajedničkog razmišljanja i poezija koju unutra koristim je upravo poezija ljudi koji su i bili dionici nekog depresivnog iskustva. Dakle, ona je kao svjedočanstvo korištena u tekstu. Jung je govorio kad vam depresija pokuca na vrata, posjednite ju za stol, neka vam kaže što vam zapravo želi donijeti i poručiti. Bio je u pravu. Da, i čak je tvrdio da zapravo oko 40. godine ljudi moraju odgovoriti sami sebi na metafizička pitanja i ako to uspiju, uglavnom nadrastu bilo kakav tip depresije, a ukoliko ne, onda zapravo znaju potonuti u neku vrstu infantilnog ponašanja kojih zapravo nakon toga nekako duboko njima uznemiruje jer znaju da to nije prava istina njihove, rekao bi Jung, duše. Ima jako puno pristupa depresiji, neki idu zaista opravdano iz iskustva žalovanja. Dakle, koje nas prebaci na drugu stranu, zarobi, pretvori se u kronično žalovanje. Jako puno teorija depresije ima veze upravo s ovim što ste rekli, sa konstrukcijom smisla. Zašto u nekom trenutku kolabira bilo kakav naš unutarnji narativ da to što radimo i jesmo ima smisla. Mislim da je jako važno, puno ljudi koji su čitali tu knjigu i sami, puno, pogotovo umjetnika, koji su prolazili kroz iskustvo depresije, nekad reaktivne, nekad kronične, dugoročne, nekad povezane sa nekim drugim bolestima, su rekli da im je knjiga pomogla upravo iz ovog aspekta, ovo sve je depresija, to je toliko različitih zapravo razgradnji besmisla, da mogu naučiti nešto i od ovog izrona i od ovog izrona. Dakle, da moja metoda, ono što sam ja možda prošla sa svojim terapeutom ili sama učila o svojem emocionalnom kolapsu, sada dobiva puno mogućnosti nadopune. Što je za vas veličanstveno ništa? Kako se može govoriti o praznini kao kreativnoj sili? Isto kao o tišini. Recimo, svi imamo potrebu, sigurna sam, doći u neki prostor duboke tišine, neispisanosti zvukovima. Jednako tako imamo često i potrebu doći na posve praznu pozornicu. Mi u kazalištu Peter Brook ima čuvenu studiju koja se zove Empty Space, koja je o tome da je prazna pozornica najjača. Ona je čarobna. Dakle, sva ta mjesta koja nisu već zauzeta, okupirana društvenim značenjima, ili naša mjesta u kojima mi silazimo, isključiti buku
i čuti svoj unutarnji prostor, svoje malo ništa su također jako, jako značajne. Nekim ljudima su i neizdrživa, dakle ne mogu, ne usude se ući u svoj unutarnji prostor. To zna isto biti neka težina egzistencijalna, ali cijela ta knjiga zapravo inzistira na tome da se baš iz umjetničke perspektive to ništa pokazuje jako osnažujuće. Ne kao zatvor, nego kao moj hod preko linije horizonta onoga što sam već znala o sebi. I onda se vjerojatno dođe do neke ekspanzije smisla. Tako je, što bi rekao vaš Jung, ekspanzije jastva. Nada, kaže Sveti Ivan od križa, ništa, na kraju svog, da tako kažem, jedna od poema kojima on slavi svoje, uvjetno rečeno, prosvjetljenje. U knjizi Pasja kola, ljubav i bol su isprepletene. Kako gledate na paradoksalnu vezu ljubavi i boli? U toj knjizi jako se puno bavim zvukom ps, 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 pas i psovka. I jako me zanimalo doći do toga da su inače životinje u emocijama cjelovitije od nas. Dublje, jače, dulje vole. I da možemo jako puno naučiti od njih. A i kako sam ja inače u svemu što pišem osoba koja jako slušam zvuk, onda mi je bilo fora raditi sa hrvatskim jezikom koji dakle psihozu i čitav niz fenomena koji su opet možda teži, ali najkreativniji dio naše psihe. Psi su i u psihi. Dovodi na neki način u duboku dijalogičnu relaciju. To mi je bilo u toj zbirci poezije stvarno jako uzbudljivo za raditi. A zanimljivo mi je što ste prije spomenuli nadu. Ja zapravo mislim da sam ja baš neki glas, ne ove nade obične, koje nam isto treba, dakle svakodnevne nade, da imamo neki plan za sutra, da imamo neku strategiju za danas popodne, nego i ove duboke nade koja je vizionarska, koja kaže imamo pravo i na ideale. Možda je najvažnije da imamo ideale, nema važnijeg. I taj radikalni, radni koncept nade, mislim da jako obilježava sve što radim. I to ne baš vjere, nego nadu mi stvaramo. Jel? Mi smo zaduženi, mi smo odgovorni za to. Da je u sebi izgradimo. Ona neće biti magična. Ona se neće dogoditi nekim čudom, nego ako uspostavimo neki prostor nade, oko njega ćemo se morati dosta truditi. Muslimani kažu od čovjeka poticaj, od Boga blagoslov. Mi moramo zapravo, kao poticaj, što vi kažete, biti poticaj i tu je naša odgovornost. Dobro, naslovna knjiga Pasjih kola zapravo je egipatski bog Anubis. Što znači za vas? Baš mi drago. Tako mi je drago da ste to primijetili. To je inače napravila moja stalna suradnica Hana Lukas-Midžić. Mi često radimo zajedno, u smislu uvijek imamo neki rad nesvjesnog da ja joj kažem o čemu pišem, ona crta ne znajući, ne pročitavši tekst, nekad i zajedno. Ali u ovom slučaju zaista nesvjesno suradnja i ona je izabrala egipatskog boga koji je bog koji, znate, mjeri težinu našeg srca. Da li ono dovoljno puno dobrih stvari da u egipatskoj mitologiji zasluži vječni život. Iz moje perspektive Anubis je jednako tako i bog pisanja. PS. I pisanje u smislu da imate inače službenog boga pisma, to je Tot, ali on je u egipatskoj mitologiji vezan za pisare, znači za jednu birokratsku profesiju koja bilježi državni diskurs. A ja mislim da je pisanje više pod nadležnosti tog Anubisa za kojeg me pitate, odnosno boga smrti, odnosno sile koja vas suočava sa onim što je duboko podzemno, nesvjesno, ne nužno zapisano na vratima, nego treba tek pročitati pomnim poniranjem. Pasja kola čitamo i kao žensku književnost otpora. Je li vam važno da se ta knjiga i na taj način čita s obzirom i na vaš angažman, ako mogu tako reći i feministički angažman? Meni je zaista važno da se sve knjige, ne samo moje knjige, čitaju kao otpor, odnosno da se književnost shvati kao recimo suprotnost povijesti. Povijest vam kaže ko je pobjednik, ko je gubitnik. Književnost vam kaže
vi to stvarno sebi samo utvarate. Ovdje najmudrije stvari u Ilijadi će reći i Trojanci i Grci iz pozicije osjećaja poraza i otpora koji nastaje kada recimo proglasimo da u porazu pa i u depresiji imamo uvide i znanja od kojih se cijela naša društvenost oporavlja, ozdravljuje, regenerira. A iz tog tihog, blesavog trijumfa koji traje 5 sekundi kad neko proglašava dobio sam zlatnu medalju, Nobelovu nagradu, popeo sam se na vrh brda, zabio sam zastavicu i tako dalje, to je zapravo nešto što je varka, jel? Dakle, mi svi znamo da je proces naš najvažniji preživljavanje od poraza do poraza. I da ti trijumfi su zapravo neke naše fikcije. Tako da otpor, evo kad me baš pitate, ne doživljavam samo na način suprotstavljanja političkom besmislu ili političkoj ispraznosti, nego mislim zapravo da treba prevrednovati mnogo toga što se danas smatra uspjehom i mnogo toga što se smatra neuspjehom. Oboje pod navodnim znakovima. Jedan sportaš je rekao da je jako puno žrtvovao da bi došao do vrha, a kaže kada sam došao na vrh shvatio sam da tamo nema ničega. Razumijemo se. I to nije veličanstveno ništa to na vrhu, nego je to zapravo... Obično ništa. Obično ništa, da. Vulgarno ništa. Da, to je zanimljivo razmišljanje. Općenito je, danas se dosta govori o tom mitu normalnom. Mate Gabor je također napisao knjigu Mito normalnom, a dosta je i Fromm govorio o tome da zapravo takozvani normalni ljudi su odnosno normalne vrijednosti, da budem preciznija, da su zapravo to najopasnije takozvane vrijednosti jer guše ono istinsko u čovjeku. Da, i to pogotovo vidite sa studentima umjetnosti koji često dođu na studije, ne samo na akademiju, i na likovnu akademiju, i na glazbenu akademiju, dođu sa strahom od toga da ako doista otvoriš ta vrata svoje duboke percepcije, onda će te to ugroziti. Ljudi će smatrati da nisi normalan i tako dalje. A zapravo se dogodi obrnuto. Drugim ljudima tvoja umjetnost također pomogne izaći iz tih malih klaustrofobičnih soba normalnosti. Jel? I tu se neka bitka vodi dosta ozbiljna i kod umjetnika. Da, slažem se. O tome ćemo malo kad budemo govorili o vašoj kritičarskoj kazališnoj djelatnosti i o stanju trenutno u kazalištu. Jesu li vas vaša poetska i eseistička istraživanja uvela u svijet duhovnosti i religioznosti s obzirom da ovo o čemu smo do sada čuli, što sam ja čitala u vašim knjigama zapravo nekako se čini jako usko vezano sa tim područjima naše recimo to tako, psihe ili možda čak to i nešto i dublje od psihe? Mislim da me vi baš pitate sve što me pitate iz tog mjesta i da vam želim odgovoriti da postoji jako puno duhovnosti, 8 milijardi i da su one sve jako, ja mislim, singularne, konkretne i privatne. Bez obzira u što ljudi vjeruju. Mislim da je njihov amalgam te dubine opet duhovne strašno zanimljiv jer je neponovljiv kao otisak prsta. I da on ima pravo ostati privatan, odnosno da njega nije moguće izraziti, možda ga možemo izraziti svim svojim odnosima, svim svojim opusom, cijelim svojim vrtom. Ali nemoguće ga je i nepravedno bi ga bilo svesti na jednu točkicu. Slažem se. Mislim da je odnos između, recimo to tako, apsoluta i pojedinca intimni odnos, tako da meni se uvijek jako sviđala jedna slika iz Bhagavad Gite o tome kako Krišna je u ljubavnom odnosu sa puno gopija, a svako od njih misli da je jedna jedina njegova ljubav. To je meni slika duhovnosti. Mi u ljubavnom odnosu sa apsolutom. Jako ja volim u tom epu i taj moment u kojem zapravo cijeli ep traje nekoliko sekundi u kojima razgovaraju Arjuna i Krišna da li ući u bitku. Cijeli ogroman tekst je zapravo jedna sublimacija ili ako hoćete kapljica vremena, a oni kroz to prođu
najteža moguća etička pitanja. To je jako dobar književni tekst. Da, mislim da se vi time bavite djelovati ili ne djelovati u vašoj knjizi Pasja kola na jednom mjestu. Ima jako puno igre riječima, ima jako puno paradoksa. Poslovica, ps. Tako je, da. Vaše knjige govore o marginaliziranima, o djeci, o životinjama, o ranjivima. Odakle vaša osjetljivost prema tim skupinama ljudi? Mislim da su to skupine koje najteže nose taj teret nade o kojem smo govorili. Njima je ta nada najviše potrebna, a najteže dolaze do nje. I kada recimo razmišljate o tome kako je nekom Afroamerikancu hodati ulicama Baltimora ili kako je nekoj Romkinji studirati na AD-u gdje nema drugih Roma na odsjeku glume ili kako je na bilo koji način biti manjina u nekom društvu. Mi zapravo imamo jako puno manjina, i zdravstvenih manjina i političkih manjina. Onda vidimo zapravo da možda smo nekako kao ljudska bića najpozvaniji baviti se time da s njima i stvaramo nadu. A ne da podrazumijevamo da samim time što smo dio neke većine ili neke privilegiranosti ne vidimo ovog čovjeka koji je u manjinskoj poziciji pored nas. Mislim, od uvijek da nas se te sve manjinske pozicije više tiču od bilo kojih drugih pozicija. I da one donose sa sobom isto istinitiji pogled na nadu, baš zato što se užasno teško izboriti za nadu. Recimo zato što ako vas neko bulija, na primjer, u školi, evo danas opet imamo recentnu situaciju sa nasiljem u školi. Bulijanje je jedna jako složena mreža u kojoj puno ljudi zna, šuti, ne reagira. Jedna mreža isto zatiranja, bilo kakve nade, povjerenja u čovjeka. Uspostaviti neku protumrežu je temeljno. Da, mislim da smo zbilja sad što se toga tiče u vrlo, vrlo osjetljivom, rekli bi, civilizacijskom trenutku. Eskim na Feniksu ti je ukrao mobitel i jedan je također vrlo duhovit i zanimljiv naslov vaše knjige. Pa možete li nam se osvrnuti na tu knjigu s nekoliko rečenica? Baš mi je drago da ste ga tako vidjeli. Jedan moj kolega kritičar mi je rekao da ni pod koju cijenu nikada ne smijem davati takve naslove jer se knjige moraju zvati jedna ili eventualno dvije riječi. Što inače nije istina. Ima puno romana koji imaju cijele rečenice. A da, namjerno je zafrkancija i mašta u nazivu u smislu da li možeš zamisliti Eskima koji leti na toj ptici koja ne postoji i da li možeš zamisliti da ti je nešto nemoguće otelo nešto tako svakodnevno i priručno kao mobitel. Dakle, ako, dragi čitatelju, čitateljice, ako ti tu maštu nemaš, ti molim te nemoj ulaziti u ovaj roman. Ovo je tekst koji od tebe daje ti maštu i molite za malo tvoje imaginacije. I mislim da sam htjela i samim naslovom to signalizirati tako da ljudi ne misle da će to biti opet neki apokaliptički tekst kakvima obilujemo u književnosti. To je za mene jedan tekst sazrijevanja lika i biranja težeg i luđeg puta. I bilo mi ga jako, jako važno napisati upravo zato što jako puno radim s mladim ljudima i biti u poziciji nekoga koji ima 20 godina i razmišlja da li će ići konformističkom stazom ili non-konformističkom stazom. To je za mene ključna odluka u svačijem životu. Poslije se može ispraviti, ali teže. I izdržati u toj poziciji, pisati iz te pozicije, mi je, pogotovo zato što stalno razgovaram sa studentima koji su u toj poziciji, mi je bilo kao da radim kao da imam šrafonciger i radim na motoru nekog broda svijeta i bavim se tamo nekim ključnim vicima. Donošenje odluka, dakle, da li ćemo biti malo više hrabri ili malo manje hrabri? A to je najvažnija odluka koju možemo donijeti. Hoćemo li biti autentični ili ćemo biti lažni? Da. Život se može promašiti. Stari Grci, za njih grijeh zapravo nije predstavljao moralnu kategoriju, nego je značio promašaj. Promašiti ono bitno u životu. Tko je Kasai? Kako je nastao taj lik? To je protagonistica iz romana Kako zavoljeti morskog psa. Ona je dosta jedan kompleksan lik jer ona upadne u strašno duboku provaliju
prekida dugogodišnjeg prijateljstva. I tu mi je bilo važno raditi da baš toj rani, govoreći o tome što nam se sve u životu najteže događa, ja mislim da među dosta teške situacije spada ili smrt, ili gubitak osobe s kojom ste izgradili čitav jezik i čitav svijet. Recimo najbolje prijateljice, roditelja, djeteta. Dakle, kad se nađemo u takvoj situaciji da kolabira ona osoba koja nam je najbliža ili odnos sa osobom koja nam je najbliža, na neki način kolabira čitav naš svijet. Dakle, naš svijet postoji samo u odnosu s nekim. Ako taj odnos nestane, čini nam se da i mi nestajemo, da ozbiljno smo poništeni. I bilo mi je važno pokazati da čak i u toj nemogućoj situaciji, neizdrživoj, koju niko ne bi sebi poželio, naš neki regenerativni potencijal radi. Mi zapravo imamo neke resurse kojih nikad nismo svjesni opet u normalnoj, svakodnevnoj, običnoj situaciji. A baš je zanimljiv, da vidimo što se tu događa. Da li je to moguće preživjeti. I opet Hana koja je napravila Ofelijin herbarij, koji je s druge strane knjige, dakle jednu dugačku likovnu mapu, razmišljanje o tome istome, mi je jako puno pomogao da budem s nekim opet u prostoru zajedničkog stvaranja, jer i prijateljstvo je prostor stvaranja. Tako da kao da se događalo da ti druga prijateljstva u stvarnom životu liječe tu temu kolapsa prijateljstva koje se dogodilo u romanu. Pohvala odriješenim rukama. Daću baš u kratku interpretaciju te knjige. Što ste zapravo tu htjeli, mislim, neću reći poručiti, ali što je bila intencija prilikom pisanja te knjige? Ponudila sam puno vrsta čitanja sa srednjoškolcima prvenstveno, zato što mi se čini da su oni najživlja grupa našeg društva, isto opet. Oni prvi puta ulaze u autobiografsko pisanje, u poeziju, prvi puta definiraju što je njihov unutarnji glas, čuju ga prvi puta, grade ga. I činilo mi se da je genijalno raditi s njima. Radila sam s njima na jednom projektu, Čitanje u fokusu, koji je pokrenula Naklada Ljevak. I imala sam prilike raditi sa djecom u Zagrebu, Čakovcu, Rijeci, Metkoviću, Splitu, Zadru, Vinkovcima. Dakle, fantastična grupa, uzorak djece s kojima smo prolazili, ako zanemarimo lektiru, koja nam je svima odbojna, pokazuju svoje istraživanja, recimo kolege Škopljanca, da djeca ne vole lektiru, dapače da ih trajno traumatizira način na koji se ona radi, faktografski, birokratski. Jel? Što ako izmislimo neko paralelno čitanje u kojem smo iz dubokog užitka, iz dubokog interesa, niko nas nije natjerao, nema ocjena, nema evaluacije, nego mi to radimo jer nama to treba. I dakle, stvorite takav prostor s djecom, biti u njemu, to je knjiga. Jeste uspjeli prilikom tih vaših susreta sa srednjoškolcima? Samo mogu reći da smo svi uključeni u to, izmišljali i uživali u toliko puno čitalačkih igara, da je to bilo iskustvo koje sam željela podijeliti i sa nastavnicima, i sa roditeljima, i sa voditeljima književnih klubova, iz istog tog povjerenja u radikalni užitak. Kada je riječ o vašem angažmanu u kazališnoj kritici, recite mi što je za vas dobra kazališna predstava? Naime, ja moram priznati da ovo što trenutno sam vidjela u zadnjih godinu dana je bila prilična devastacija klasika koji su bili postavljani. Evo, ja ću biti toliko slobodna pa ću spomenuti primjerice pozornicu Kerempuha gdje se postavlja nekakva inačica Molijera, pa se nekakva inačica Nietzschea postavlja koja je vrlo pojednostavljena, koja da tako kažem lovi pod navodnicima publiku na vrlo prizemne nazovi duhovitosti i tako dalje. Znači, što vi kao književna kritičarka mislite o trenutnoj, recentnoj kazališnoj situaciji u našem gradu? Da je živa kao što je uvijek bila živa. Ja mislim inače da u kazalište treba ići na dobre, loše, grozne, tak predstave. Dakle, ne mislim da je iskustvo kazališta drugačije od našeg društvenog iskustva. Kao što se družimo s ljudima koji su nam ponekad
prejednostavni ili prekomplicirani, ali se družimo s njima, učimo o njima i zanimaju nas. Kazalište je samo jako velika zgusnuta društvenost. Jel? Dakle, sviđalo se, ako nam se ne sviđa kazalište, ne sviđa nam se društvo. Jer ono je točno. Kazalište ne laže. Evo recimo ove predstave koje ste vi naveli, ja mislim da bih radije poslala ljude koji u ovom trenutku razmišljaju da te krenu u kazalište, u teatar itd. Gdje igra sjajna predstava Rakana Raždata koja se zove Slučajna smrt jednog redatelja. Ivana Krizmanić je napravila Fruti di Mare, predivnu predstavu o tome što je u našem jastvu mladenačko, što ne stari. Zašto ne stari? Pa niz predstava zapravo koje igraju u teatru itd. Maja Posavec koja se bavi bajkom, zove se Moja kći Vuk predstava. I taj teatar itd. Je općenito mjesto nekog stalno živog eksperimenta. Filip Šovagović, njegova predstava, koji vas isto poziva da se više puta vratite na te predstave, da ako pogledate ovu pa vam se sviđa, onda pogledate i ovu. Mjesec dana na selu vam je zanimljivo, pa se onda vratite na Rakanovu predstavu. To je za mene neko ko voli kazalište. Ja ne doživljavam kazalište ni kao kazalište, ni kao književna kritičarka, kao neki sportski događaj koji mi ocjenjujemo, nego kao zajedničku sobu u kojoj dođemo biti sa tim glumcima, sa tim redateljima, vidimo što njih muči, čime se oni bave, zašto im je važno možda nešto pojednostavniti u ovom vremenu. A u nekom drugom kontekstu, možda recimo evo, u Teatru itd. Jedna od najdugovječnijih predstava je Frljićeva Mrzim istinu. Znači zašto je važno progovoriti o kompleksnosti odnosa u mojoj obitelji. To su razlozi zašto ja mislim da treba ići u kazalište. Ne na najbolje predstave, ne na gostovanja na Festivalu svjetskog kazališta, nego da upoznamo ljude, da volimo te ljude koji su isto tako teški i nemogući kao i ja i da sa njima izgradimo neke posebne odnose povjerenja, recimo da znamo da će ZKM-ovi glumci strašno ozbiljno istraživati na jedan način. Kerempuhovi glumci će istraživati satirički, na drugi način vrlo ozbiljno. Gavelini glumci isto tako imaju sada predstavu Mediteranski brevijar koja je voljena od publike upravo zato što govori o jednom kozmopolitizmu dubokom koji nam treba. Osjećamo da se ovaj svijet na razne načine drma i da je potrebno brzo šivati sve te pukotine, da se sve ne raspadne. Takva predstava isto recimo, ja mislim, jako važna u HNK. U ovom trenutku jako puno predstava istražuje glasovnost, oralnost, usmenu kulturu, pripovjedanje, puno se govori, cijeli Dostojevski se doslovce čita. Što mislite o takvom prijenosu Dostojevskog na kazališne daske? Evo, ja sam baš isto nedavno gledala Zločin i kaznu ovdje u HNK. Kako vam se čini taj redateljski postupak gdje se baš čita pa se onda još jednom čita, ali pritom glumci nešto i izvode? Pitate me kao gledateljicu ili kao kritičarku? Kao jednu kao gledateljicu pa potom kao kritičarku. Jako sam kao slušateljica uživala u toj predstavi. Mislim da su glumci odlični, pogotovo Alma Prica recimo. Mislim da je jako važno moći pročitati tekst kao da vjeruješ u svaku rečenicu koju čitaš i kao da sumnjaš istovremeno u tu rečenicu. Odnosno kao pjesnik pročitati tekst. Kao da te ta rečenica stvara. Ko to može, Alma Prica to može, obožavam to slušati. A odgovor kao kritičarke je svjesna sam toga da mnogim ljudima slušanje i čitanje nisu ono što čini kazalište. Dakle, da ljudi imaju otpor prema toj situaciji i da je mnogo ljudi izašlo recimo na premijernoj izvedbi na kojoj sam bila zato što su očekivali u kazališnom smislu akciju na sceni. Dakle, ne ovo veliko smirivanje, veliku koncentraciju na rečenicu. Ja to volim, meni to treba. Istovremeno shvaćam da jedan dio ljudi želi da se igra taj Dostojevski, kako god, na različite načine ga možemo igrati, a ne pripovijedati. No isto tako moram reći da već dugo recimo u francuskom teatru Claude Régis ima puno redatelja slavnih, jako utjecajnih, koji su također radili na tom apsolutnom smirivanju glumačkog tijela i fokusu isključivo na govorenje, na čistu narativnost, što isto djeluje hipnotički kad se to napravi na dobar način. I mislim da je to jedan od vidova suvremene izvedbe koji je sada dobio svoje mjesto u HNK i meni je jako drago da je dobio svoje mjesto u HNK i sada sa Annie Ernaux, zato što je HNK inače bio mjesto koje je uvijek tendiralo tome da nas vrati
50-100 godina kako kad prema jednoj dosta uštogljenoj ideji teatralnosti. Ovo mi se čini da je eksperimentalna ideja teatralnosti, koja je jako vrijedna sama po sebi. I mislim da je jako dobro da publika kaže ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, odnosno da prema tom pokušaju da se opet vratimo slušanju jezika, što je jako bitno jer mi smo danas u kulturi mobitela i kompjutora i slike. Ovdje znači radimo neku protutežu tome. Mislim da je jako dobro da publika to bar proba, pa da vidi i odluči da li je to važno ili ne. Spomenuli ste i predstavu godine po romanu And Your No. Kao književna kritičarka, kako biste se osvrnuli na taj roman ili možda na cijeli opus And Your No koji je izrazito zanimljiv? Ona je autorica koja je duboko zaokupljena time kako nas društvo ispisuje i kako nas društvo ograničava tim svojim ispisivanjem. Od toga opet što nosimo, odijevamo, jedemo, kako se odmaramo, kako slavimo rođendane, kako učimo, kako se vjenčajemo, razvodimo. Ne? Znači, društvo stalno stvara, povijesno gledano, male varijacije tih protokola i mi smo u njih duboko zarobljeni. Što je abortus? Jedan protokol. Može biti ovakav, može biti onakav. Kako u kojoj epohi živiš. I ona je jako zanimljiva meni, autorica, jer jezikom koji je lucidno, svjetlo koje pada na tu običajnost, pokazuje, ali pogledajte, u 50-ima smo mislili, bili smo uvjereni da je idealno ponašanje jedne žene ovakvo. A onda već 60-ih to se promijenilo, 70-ih. Vidimo usporedno strujanje klišeja raznih epoha i shvaćamo, pa to su sve konstrukcije. I konvencije. Koje treba razbiti. I ona to radi ne na način da vam kaže didaktički. Nemoj ovo, daj ono, to u kazalištu i umjetnosti općenito nikad ne funkcionira, nego na način da ti samo pokaže. Nemoj to ozbiljno shvatiti. Nemoj to ozbiljno shvatiti. Sjajna je u tome. Je, slažem se. Oskar Wilde izlazi iz zatvora, knjiga je vaših kritika. Ne. To je knjiga o kritici. U njoj nema kritika. Dakle, ja nikad nisam objavila knjigu kritika i držim se toga, pošto jako puno objavljujem u Novom listu i volim Novi list i to je neko mjesto kao, ja mislim da me ljudi uvijek mogu naći, a objavljujem puno i radila sam 15 godina dugo u Zarezu i u raznim časopisima koji su oblikovali. Bili ste jedna od osnivačica Zareza. Tako je. I onda zato nisam odlučila sam nikad, bar ja evo sad ne planiram objaviti nikakvu knjigu, ni kazališnih, ni književnih kritika, dosta, ima ih, ali sam evo objavila knjigu o kritici. Oskar Wilde izlazi iz zatvora ili vaša omiljena umjetnost zove se kritika, zato što mi je bilo užasno važno i sad drugu knjigu o kritici sam predala, izaći će u 9. mjesecu. Jako mi je važno govoriti o tome što nam radi kritika. Kako uspostaviti fair kriterije razgovora o umjetnosti. Zašto nije bitno da vrednujemo umjetničko djelo, nego da ga razumijemo i da ga učimo i da ga tretiramo kao višu istinu. Koju zapravo interpretacija često puta i ne može dosegnuti. A s druge strane, zašto je kritika upisana u svako umjetničko djelo? Dakle, da vi čim krenete stvarati, donesete niz kritičkih odluka. Ovim ću se baviti, ovim neću. Pisat ću ovim stilom, ovim neću. To su kritičke odluke. I bilo mi je baš u toj knjizi Oskaru Wildu koji je napisao predivan esej koji se zove Kritika kao umjetnost, pokazati da bez kritike mi ne možemo opće stvarati umjetnost ni govoriti o umjetnosti. Ali kritika nikada nije evaluacija, nije ocjena, nije procjena. Jer ako je, to je jadno i to je nebitno. Ona je zanimljiva, vrijedna, puna života ako se sa poštovanjem otvara cijelom tom umjetničkom procesu koje donosi i samo djelo. Dakle, ako se izlijeva, ona ga stvara umjetničko djelo, donosi publici i onda se vraća natrag. Jel? Može li biti shvaćena kao neki most između umjetničkog djela i publike? Sigurno, ali ona je već, velim, čim krenete, smišljate pjesmu, stavite kist na platno, vi donosite kritičku odluku o tome iz kojeg tona počinjete, iz koje linije krećete ili mrlje. Tako da mislim da treba uvijek biti svjestan, jako se trudim to naučiti mlade ljude. Jel? Dakle, da je svaka odluka koju donosite u stvaranju kritička odluka. Poštuj u sebi kritičku svijest. Ona je motor.
stvaranja. Na početku iste knjige citirate i Matoša, pa me zanima koliko vam je Matoš blizak i koliko vas je možda na neki način inspirirao Matošev kritički polemički stil koji je jedan od najduhovitijih u našoj književnosti. Obožavam Matoša. A obožavam ga zbog toga, ne čak zbog ovog polemičkog stila, ja ne vjerujem u polemiku. Polemika je rat. A u ratove u principu teško, ne vjerujem ni u jedan rat. Ali on je volio polemizirati. Jako. I volio se korigirati. Znači, u različitim polemikama je promijenio mišljenje, ispravio se i priznao to. Tako da, ja bih rekla da se on zalijetao. Ali način na koji se on zaliječe je neusporediv s bilo kim drugim. Jel? Dakle, on se zaliječe s takvom strašću. Ja volim kod njega tu strast. Volim to da se baca. Da doslovce dođe i skoči u to o čemu piše i onda da je strašno perceptivan. Svaki puta kad čitam njegova djela, imam ih doma i onda kad sam u nekoj krizi sa sobom ili sa svijetom, onda krenem čitati Matoša samo da osjetim tu nepokolebljivu pasiju prema riječima, prema primjećivanju, prema zvukovima. On je bio i kontrabasist, znači on je znao kako funkcionira muzika riječi, to se vidi po njegovoj poeziji, ali dakle, taj mag stvaralaštva ima za mene pravo, odnosno dio čara je da i pogriješiš kao kritičar. Da. Kao autor. Da. Recimo, on je jako puno popravljao svoje pjesme. Imao je zidove pune inačica svojih pjesama. Dugo je vagao, kao onaj Anubis kojeg smo spominjali. Koju će riječ izabrati, zašto. Bio je jako svjestan, baš to. On je bio kritičar pjesnik koji radi sa tom strujom jezika. Ne? I onda jednostavno ga morate obožavati. Da, njegova najpoznatija polemika je bila s mladim Tinom i sa Tinom Ujevićem. Da. Tu su se maestralno oko toga tko je maestro. Ali Kamov, mislim, to strašna polemika koja je Kamova. To isto jako zanimljivo kako je Kamov genijalno reagirao. Dakle, nije se uvrijedio, pokušao mu je objasniti. Prekrasno pismo mu je napisao. Tu se isto vidjela inače i neka veličina ljudi u Matoševoj epohi. Dakle, neki su baš pucali i odmah otvorili tešku artiljeriju. Neki su rekli, prijatelju, ali ja jako volim tvoje tekstove, baš zato mi je teško što si me samo u jednom ključu pročitao. Jel? Pa se Matoš opet korigirao. Ali često se puta pokaže, znate, u čuvenoj Kišovoj polemici, jel? Čas anatomije, uvijek se pokaže da je polemika i škola za cijelu zajednicu. Tako da to funkcionira i sa samim Matošem. Polemika se krivo zove, samo u tome problem. Ona bi se trebala zvat radikalna razlika i onda ne bi imali problema s time da je uvažimo. Da. I za kraj, postoji li možda još neko polje djelovanja koje ste htjeli istražiti, a niste imali vremena s obzirom na sve ovo čime ste se bavili? Da, vizualne umjetnosti. I sad čak razmišljam da jednu svoju knjigu s kojom sam nezadovoljna izrežem i da zapravo s njom radim različite likovne radove. Jako mi je uzbudljivo, možda ću to napraviti, nemam pojma, ako bude zvalo, hoću. Ali jako mi je zanimljivo izaći iz tog robovanja ideji da je ovo tekst, ovo je slika, ovo je zvuk. Recimo da mi je prirodni, mislim da umjetnost uvijek hrani umjetnost. I da što više učite, što više kroz život prođete, naučite novi instrument. To je normalno za glumce, recimo. Jel? Novu borilačku vještinu naučite isto. To bolje za vas. Dakle, mislim da kad se govori o tome da je neko renesansni čovjek ili katica za sve, to je zapravo samo u oba slučaja nerazumijevanje. U jednom slučaju se divimo renesansnom čovjeku, puno toga spaja. U drugom slučaju se smijemo, kao niš koristi, sve površno. Ali u oba slučaja zapravo zanemarujemo činjenicu da su svi kreativni ljudi, znanstvenici, umjetnici, mehaničari, izumitelji, spajali različita znanja i umjetničke inteligencije da bi razumjeli to što rade. Jer nisu mogli to samo iz jednog izvora razumjeti. Tako da druga je stvar kako mi na to gledamo. Ponekad pežurativno, s visine, kao možeš misliti. Ponekad, pa Leonardo da Vinci je bio takav divan renesansni čovjek. Ali, zato što je naravno dugo već ne živ. Ali mislim da je u stvari normalno teorije kreativnosti, studiji kreativnosti koji su osnovani i dugo već postoje, djeluju, vam kažu da biste uopće razvili svoju kreativnost,
morate skakati iz područja u područje, a ne stalno biti u istoj zoni. Ne? Znate, pričali ste da ljudi s 40 godina često upadnu u depresiju. To je vezano sa manjkom te igre isto. Ne, previše su se specijalizirali. Da. Moraš Postali su ljudi jedne dimenzije, kao što je rekao Marcuse. Da. Tako je. Nataša, hvala vam lijepo na ovom inspirativnom razgovoru. A vas, dragi gledatelji, pozivam da čitate knjige Nataše Govedić. Inspirativne su, kao što ste mogli zaključiti iz ovog našeg razgovora, i vidimo se u sljedećoj epizodi.